dobili nikakav upit od strane grčkih pravosudnih tijela, bez obzira što postoji sustav ekris koji omogućuje i olakšava komunikaciju oko izvadaka iz kaznene evidencije. Dakle, mi smo izvatke iz kaznene evidencije za 47 hrvatskih državljana koji se nalaze u Grčkoj izradili na zahtjev našeg veleposlanstva. Dakle, hrvatskog veleposlanstva u Grčkoj, dakle za 47 hrvatskih državljana koji se nalaze u Grčkoj i koji nisu kažnjavani. Dakle, svih 47 je utvrđeno da nisu kažnjavani, dakle, mi smo to dostavili hrvatskom veleposlanstvu. Pretpostavka je da je to učinjeno za potrebe postupka koji se vode, dakle, pripreme obrane od strane branitelja u Grčkoj, ali od strane Grčke, dakle, njihovih službenih vlasti, Ministarstva pravosuđa i od strane sudbene vlasti, nismo dobili nikakve upite što se tiče kaznene evidencije.